Uredu gradonačelnika predstavljen je program arhitektonskog anketnog natječaja za natkrivanje opatijske ljetne pozornice. Jedan od prepoznatljivih simbola grada Opatije izgrađen je na prostoru ispred vile Anđeline davne 1957. godine. Kao što ste već bili upoznati, ljetna pozornica se neće rušiti. To je vrijedan prostor grada Opatije koji smo uspjeli sačuvati. Ali namjera ove vlasti je da se taj vrijedan prostor ljetne pozornice natkrije jednim laganim pomoćnim krovom kako bismo omogućili evo funkcionalno korištenje pozornice kroz više godišnjih doba. Današnju ljetnu pozornicu projektirao arhitekt, poznati arhitekt Neven Šegvić. Ljetna pozornica izgrađena je prostoru ispred vile Anđeline, većim dijelom na nasipanom zemljištu godine 1957. Osnovni cilj, odnosno zahtjevi ovoga zapravo natječaja je natkrivanje izuzetno kvalitetne postojeće lokacije. Investicijom grada Opatije planirano je postavljanje laganog pomoćnog krova koji neće stvarati dodatnu buku u slučaju kiše. S tog razloga mi smo se odlučili za javni, anonimni, pozivni natječaj za izradu idejnog arhitektonskog rješenja za natkrivanje ljetne pozornice. Organizator i provoditelj javnog, otvorenog i anonimnog anketnog natječaja za izradu idejnog arhitektonskog rješenja je Društvo arhitekata Rijeke. Jedan od članova društva, arhitekt Tomica Štivić, rekao je nekoliko riječi o ciljevima i rezultatima koji se očekuju od projekta. Znači, bit cijele priče je da dobijemo jedan rezultat koji će biti ekonomski opravdan, koji će podići ponudu kontinuiranog korištenja kroz cijelu godinu i koji će stvoriti zapravo preduvjete za jednu novu platformu prepoznatljivog brenda grada Opatije kao što je bilo i do sada. Gradonačelnik je na kraju istaknuo da su konzervatori podržali ovakav pristup te da će se pokušati naći što brže i kvalitetnije rješenje. Osvrnuo se i na rješenja parkirališne problematike koja će teći uporedno sa razvojem samoga projekta, a u konačnici će donesti povećanje broja parkirnih mjesta u bližoj i daljnjoj okolici ljetne pozornice. Nakon što dobijemo kvalitetno idejno rješenje, ovaj grad će pristupiti izradi prostorno-planske dokumentacije kako bi na vrijeme se mogli kandidirati za europske fondove.